ne legaliziram. Ja sam sudirio i došao sam na ovaj teren, razne poruke na portalima. Ovdje nema mržnje, ovdje je tako ravnopravnost među ovim građanima, divnim Petruševca, Žitnjaka, osnovnih škola, sportskih i kulturnih dobara će postoji ovdje. Ova djeca treba imati bolju budućnost. Nažalost, Romi to nisu grada zaslužili da žive ovdje. Ovo je geto za njih, ovo je drugi Auschwitz. I ja molim ovim putem i apeliram na grad, na gradonačelnika. Romi su zaslužili bolji život, suživot sa ovim našim većinskim narodom, katoličkim, hrvatskim. A i sve manjine koje žive u ovom gradu Zagrebu. Ja vam se puno zahvaljujem. Računajte na moju podršku i mojih starosjedioca Roma koji ovdje žive. Vidite kako žive Romi kroz ovaj bok. I još mnoga nasilja koja su ovdje blizu vas. Teško Romi žive, a ja im želim da njihova bolja budućnost mora imati novu lokaciju i bolji su život sa građanima ove Republike Hrvatske. Živjela Hrvatska, Hrvatska iza svih i živjeli vi. Danas, meni svi budite zdravi i živi. Računajte na moju podršku. Hvala lijepo. Idemo dalje. Evo, hvala lijepo. Tako, idemo dalje. Sada se vratiti taj dragi cena.